Petak popodne, lagani update sa vijestima, svega 3-4 vijesti, čisto da ispratimo što se događa, a onda idemo dalje. Čisto prvo pogled još malo i na Bitcoin, opet je lagano skoknuo gore na 21.100 dolara. Vidjet ćemo što će biti s njim gore, dole, nebitno nam je navijamo da padne još malo dolje, da možemo dokupiti. Međutim, vijest dana je ipak Nexo. Nexo se nagodio sa Sekom, mora platiti 45 milijuna dolara kaznu i mora ugasiti sve svoje lending produkte. To je vijest broj 1. Što će se sada događati sa Nexom, vidjet ćemo, idemo odmah na, na, na ostale vijesti. Samo da prokomentiramo što će biti s kompanijom, ne znam ako im je jedna od glavnih stvari bila taj lending o, kako će sad, da li će restrukturirati firmu, da li će se početi baviti s nekim drugim stvarima vezanima za kripto ili će jednostavno kleknuti, vidjet ćemo, pratimo i tako dalje. Zanimljive vijesti dolaze uh, od kuće gdje stoji Sam Bankman, pokušala su ga napasti trojica, odnosno pokušali su mu napasti kuću, pa onda i njega, međutim, zaštitari su ih uspjeli uh, spriječiti. Zaštitarska služba. roditelje od Sam Bankmana košta 10.000 dolara tjedno. Znači, drže ga kao da ga vojska čuva. Ali, naleti će on. Naleti će on. Ova, idemo dalje. 40 milijuna ljudi u Americi koristi Cash App aplikaciju. Ovo je velika stvar, ovo je velika brojka. Zašto je ovo velika stvar za kripto? Zato jer su oni u, u desetom mjesecu najavili da će preko Bitcoin Lightinga omogućiti brze Bitcoin transakcije i plaćanja i evo jučer mnogi mediji iz kripto svijeta prenose da upravo to kreće. Tako da još jedna super stvar. Idemo opet baciti toko, zato jer ako ste novi u kriptu ne želim da vas ova slika zaobiđe. Jednostavno uvijek je lijepo posjetiti se. Sada kad su ove cijene 17, 18, 19, 20 tisuća nitko neće kupuje. Svi vi koji ne želite kupovati sada vjerujte mi, stajat ćete u redu uskoro i sjetit ćete se ove slike i zato sam vas eto htio samo posjetiti da znate što vas čeka, a na vama je da odlučite na koju ćete blagajnu slikovito. Idemo mi, idemo mi odmah dalje, još jako, jako malo još i vijesti ostalo. E, za sve koji prate projekt Audius, za sve, ja sam nešto sitno u Aud, nešto sitno, je, ovaj, nije to baš nešto sitno, ali dobro. Uglavnom, uh, u Audiusu sam i evo podijelili su uh, jučer ovaj uh, tweet, velika, velika stvar, znači napravili su tu poveznicu sa Snapchatom i od sada će biti moguće postati direktno, znači sa aplikacije direktno tamo na, na Snapchat, tako da svakako lijepa stvar za Audius, vidjet ćemo kako će Audius reagirati. Pratimo svakako Audius, nemojte zaboraviti 20 eura ili 20 dolara bonus, čeka vas link u opisu ovog videa, odaberite sljedeći video koji ćete pogledati. Mi se vidimo uskoro u idućim vijestima. Veliki pozdrav.